Javnosti se i danas obraća nacionalni krizni stožer. Izvijestit će nas imamo li i dalje broj novozaraženih i umrlih ili je riječ o brojkama u opadanju. Izravno se pratimo. Pozivam kolegu Beroša da nas upozna sa najnovijim podacima. Izvolite. Evo, želim vam dobar dan. U proteklih 24 sata imamo 54 novo dijagnosticirana bolesnika od COVID-19, što daje brojku od 1704 bolesnika u Republici Hrvatskoj na današnji dan. Testirano je 18359 bolesnika, jučer od tog broja 569, što daje postotak pozitivnih od 9,28%. Prosječna dob naših bolesnika je 49,94 godina, a imamo porast osoba ženskog spola koje sad iznosi 51,3% u odnosu na 48,7% muškaraca. Nažalost, od jučer imamo 6 preminulih bolesnika. Napraviti sve da spriječimo širenje ovog virusa. Preminuli su jedan bolesnik 60-godište u klinici za infektivne bolesti u Zagrebu, u Rijeci ženska osoba 51. godište, u Splitu ženska osoba 35. godište. Iz doma za starije osobe u Dicmu i u Dubrovniku dvije osobe 39. i 46. godište. Svi bolesnici su imali kronične bolesti i kronična patološka stanja. Na respiratoru su 34 bolesnika i nadalje. Oporavljenih imamo, odnosno otpuštenih iz zdravstvenih ustanova 298, što je 15 više u odnosu na jučer, a oporavljenih kod kuće imamo isti broj, odnosno 117. Ukupno nam to daje broj oporavljenih od 415. Hospitaliziranih imamo 357, što je jedan više u odnosu na jučer, i kod kuće 932 bolesnika. Da bi malo sagledali gdje se nalazimo u ovom trenutku, dati ću vam dva najrelevantnija podatka, a to je broj inficiranih, zaraženih osoba na 1 milijun stanovnika i reći ću vam da u ovom trenutku Španjolska ima 3690, Italija ima 2638, Austrija ima 1568, Srbija 464, Slovenija 587 i Hrvatska 402 bolesnika na 1 milijun stanovnika. Još jedan relevantan podatak je broj umrlih na broj oboljelih, jer pokazuje opterećenje zdravstvenog sustava i tu Španjolska ima postotak od 10,5%, Italija nažalost postotak od 12,8%, Austrija postotak od 2,7%, Srbija postotak od 2,1%, Slovenija postotak od 4,6%, te Hrvatska postotak od 1,82%. Što u ovom trenutku vrlo značajno i pokazuje da naš zdravstveni sustav nije preopterećen. Trend povećanja broja zaraženih osoba je i dalje prisutan u Njemačkoj, Nizozemskoj, Belgiji, Velikoj Britaniji i Francuskoj. Povećan trend uz usporenje i Austriji. I na kraju reći ću vam da je inicijativom vlade, ali isto tako i inicijativom informatičke industrije u Republici Hrvatskoj, hrvatske inicijative koja se nalazi oko umjetne inteligencije, pokrenut je promišljenja i kojem možemo zahvaliti što je naša obrana od ove infekcije i epidemije u ovom trenutku relevantna. Dakle, cilj nam je pobuditi društvenu svijest, pogotovo kod mlađih
populacije, otvarajući ovaj digitalni novi komunikacijski kanal prema mladima, jer Andrija će živjeti i raditi na platformi WhatsApp. Tvrtka Infobip je donirala svoje znanje i umijeće u trajanju od 6 mjeseci ovu platformu koja će nam omogućiti direktnu komunikaciju sa svim zainteresiranim u Republici Hrvatskoj koji naravno koriste ovu platformu i omogućit će jedan interaktivni kontakt sa umjetnom inteligencijom koja tijekom prikupljanja podataka i uči. Osnovni smisao je djelovati edukativno, dakle djelovati na svijest svih naših građana da promišljaju o ovoj ugrozi, a isto tako putem određenih instrukcija moći će se dakle provoditi asistirana samo zanima njegov status, te u ovisnosti o nalazu sam Andrija će vam preporučiti određene opcije, da li da se javite obiteljskom liječniku, da li da se javite epidemiologu, dakle vrlo jedna neopćenita nego personificirana informacija koja je dobro došla. Isto tako uz ovu edukativnu komponentu imat ćemo i određenu informaciju kome se javiti u datom trenutku, dakle da na neki način uštedimo vrijeme do odabira onog telefonskog broja koji će biti potreban u određenoj komunikaciji bolesnika prema, eto u ovom slučaju, Andri. Isto tako za sve one građane koji žele, što nije obavezno, moći će putem Andrije dostavljati podatke o stanju u svojoj obitelji nadležnim epidemiološkim službama. Komunikacijski kanal koji se pridružuje našoj borbi protiv ove epidemije, ali naravno niti može, niti hoće zamijeniti mjere vladinog stožera civilne zaštite koje su i dalje naš najvažniji alat u borbi protiv ove epidemije. Evo u ovom trenutku toliko. Hvala vam. Evo, izvolite, možete početi s pitanjima. Dobar dan. Evo, ako se ne varam, ovo je najveći broj smrtnih slučajeva. Možete osvrnuti na ove strože mjere u domovima za starije i nemoćne? Imate li neke povratne informacije kako to sve funkcionira? Detalje o umrlima može reći ministar. A što se tiče ovih strožih mjera, dakle, vi dobro znate da se nama dogodio proboj virusa u dom za starije vrlo brzo i vrlo jako. Naravno da smo onda i razmišljali da li su mjere koje smo propisali nekoliko dana ranije dovoljne, pa smo i donijeli neke nove mjere. Kako je to bilo sve rađeno u momentu toga događaja u Splitu, nismo razmišljali o tome i nismo imali te podatke koliko ćemo opteretiti ljude u drugim zaposlenim domovima i epidemiologe sa mjerama koje smo propisali, i sada su u tijeku neke korekcije, odnosno rekao bih neke modifikacije mjera koje smo donijeli. Većina mjera, osim ovih da se zaposlenici kohortiraju u 7x7 grupe, se provodi, dakle sve ono što se tiče higijene, dakle mi smo pretpostavili da će možda biti i nekih domova koji zbog malog broja djelatnika ili zbog drugih tehničkih poteškoća neće moći na taj način to organizirati, pa ćemo u tom smislu malo modificirati te mjere dok saznamo precizno koliko domova može ispuniti te uvjete i koliko ih može preći na takav način rada. A do tada, naravno, ova preporuka, dakle to nije odluka stožera, nego je to preporuka, do tada će ostati na snazi ovaj tekst, a kad promijenimo, to će biti kroz nekoliko dana, dok iskomuniciramo to sve sa ljudima na terenu, ćemo nešto od tih mjera malo modificirati. Hvala.
kronične, samo jesu bili svi. Da, rekli smo i to da su svi bolesnici sa kroničnim patom. Evo ministre, možda onda još jedno pitanje za vas. Iz liječničke komore kažu nam kako se na pitanje plaća. Usmeni naputak zapravo da se prekovremeni sati pretvore u slobodne dane. S tim se javljaju i medicinske sestre, pa evo imate li vi kakvih saznanja o tome i tko će to i kako riješiti? Hvala. Hvala na tom pitanju koje se eto ponavlja iz dana u dan. Da bi razriješili konačno to pitanje, ja sam danas to donio stavku 4, opisuje određivanje slobodnih dana umjesto uvećanja plaće za prekovremeni rad. Pa s obzirom na sve dosad postojeće dileme, ja ću pročitati tu uputu da bude svima jasno. Dakle ovako, mogućnost odobravanja slobodnog dana radniku umjesto isplate povećane plaće za prekovremeni rad regulirano je kolektivnim ugovorom za djelatnost zdravstva i zdravstvenog osiguranja i to odredbom članka 49 stavka 11. Navedenom odredbom propisano je da poslodavac obavezan svakom radniku platiti prekovremeni rad. A ako radnik to želi, poslodavac će na njegov pisani zahtjev umjesto uvećanja plaće odobriti korištenje slobodnih dana. Slijedom navedenog, poslodavac ne može bez zahtjeva radnika odrediti korištenje slobodnih dana i molim sve ravnatelje zdravstvenih ustanova da se drže navedene upute. Hvala. Dobar dan, Zrinka Grancerić, Hrvatska televizija. Dva pitanja. S jednim ću se nastaviti na temu vezano uz domove za stare i nemoćne, vezano za zaštitu. Maskice i rukavice. Dobili smo neke informacije o tome, pa je li to točno ili to nije točno da ima takvih slučajeva u domovima da osoblje ne koristi maskice i rukavice? Hvala vam na tom pitanju. Dakle, koliko je nama poznato, stožer civilne zaštite je distribuirao zaštitnu opremu na teren. Da li se ona koristi ili se ne koristi, u ovom trenutku je nama to teško reći, jer ćemo tu informaciju preko inspekcijskih službi i preko naših terenskih službi doznati. Ukoliko zaštitne opreme nedostaje, u svakom slučaju će se dodatna zaštitna oprema distribuirati. Mi smo bili u kontaktu i sa ministricom nema nedostatka, ali ćemo u svakom slučaju to provjeriti na terenu i distribuirati odgovarajuću količinu zaštitne opreme. Hvala vam lijepa. Drugo pitanje se odnose na skrb o ljudima koji imaju potvrđen koronavirus, a nalaze se kod kuće. Dosta ih je veliki broj, rekao je ministar, preko 900, ako sam dobro čula. Također imamo pritužbu građana koji jesu u takvoj situaciji da im je malo otežano doći do zdravstvene skrbi. Pitanje koje smo dobili, na koji način mogu obaviti laboratorijske pretrage, na primjer da dođu u koronavirusom u vlastitim stanovima ili kućama? Ljudi koji su na liječenju kod kuće, njima su kliničari odredili gdje će se liječiti zbog toga što ili imaju vrlo blage simptome ili ih nemaju. I u principu oni bi trebali ostati, ako nemaju nekakav komorbiditet radi kojeg trebaju hitnu pretragu ili neki pregled obaviti, trebalo bi ostati kod kuće do izlječenja, a nakon toga onda, nakon izlječenja, obavljati određenje obiteljske medicine ili sa kliničarom koji ih je uputio na liječenje kod kuće i dogovoriti na koji način obaviti tu pretragu. Dakako, oni koji su pozitivni su u bazi podataka da su pozitivni, pa bi se trebali dogovoriti, jer postoji mogućnost modifikacije te baze podataka. Dakle, i epidemiolog i osoba koja liječi osobu može modificirati to u određenom momentu prema potrebi na ono vrijeme koliko treba da dođe do kliničke bolničke ustanove ili do doma zdravlja gdje treba obaviti pretragu. Evo, dobar dan.
osobe. Mi smo prije 5 dana interventno poslali prema Ministarstvo za demografiju, obitelj, mlade i socijalnu politiku jednu količinu opreme koje je ministarstvo onda poslalo prema terenu, prema ovim domovima gdje je bilo suspektno, gdje se očekivalo da će biti proboja ili gdje se proboji dogodili. Kao što znadete, u nedjelju je došao avion iz Kine, 60 tona opreme, po prilici to vam je 13 šlepera opreme ili 9600 kutija koje su se tijekom jučerašnjeg dana razvezlo prema, da tako kažemo, zonama ili regijama Slavonija, Dalmacija, Primorje i ovdje za Zagreb. I tijekom današnjeg dana se raspoređuje u zdravstvene ustanove, bolnice, svim onima koji sudjeluju u ovim aktivnostima borbe protiv koronavirusa, a isto tako i u staračke domove. Mi smo jučer i danas u intenzivnom razgovoru i pripremi aktivnosti za pravilnu raspodjelu po svim staračkim domovima. Demografiju gdje smo napravili jednu tabelu koja je pred krajem i isto tako će jednoj riječi to nazovemo. Znači, svi će imati dovoljno opreme i zaista pozivam sve djelatnike da tu opremu koristi kako bi zaštitili i sebe, a i one koje o kojima skrbe, a to su stari i oni koji su u tim socijalnim ustanovama. Hvala. Pitanje za ministra Beroša. Uvodno ste nam iznijeli zanimljivu statistiku, usporednu statistiku za različite zemlje. Jasno je da je hrvatska statistika povoljna, to nema nikakve dvojbe, međutim, koliko se doista mogu ti podaci uspoređivati? Koliko su oni po svojoj prirodi usporedivi za različite države koje imaju različite statističke kriterije, neki bilježe po različitim kriterijima, one koje su umrli od korone, sa ili od korone, imaju različit broj testiranja i tako dalje. Je li to doista izravno usporedivo? Pa gledajte, na vaše pitanje mogu odgovoriti na sljedeći način. To je prvenstveno pitanje za struku, međutim reći ću vam da idealnog modaliteta usporedbe nema, upravo iz razloga što ste vi rekli. Međutim, moramo se na neki način komparirati. Broj umrlih bez obzira kako smo do njega došli je nešto što je u konačnici statistiku, međutim u ovom trenutku moram reći da se više bavimo mjerama i borbom protiv epidemije nego samom statistikom i evaluacijom, ali moramo sagledati i naš aktualni trenutak gdje smo. Ovo je u ovom trenutku relativno relevantno, nije najtočnije, ali daje visok postotak kolega Capak, a sigurno će imati određene dodatke, sad ću vam reći na ovu moju observaciju. Hvala. Dakle, broj oboljelih i stopa oboljelih na milijun stanovnika je vrlo usporediv parametar. Drugo bi bilo kad bi rekli broj oboljelih u Hrvatskoj ili broj oboljelih u Italiji koji ima 60 miliona stanovnika, a mi imamo 4 miliona, dakle to nije usporedivo. Ali stopa na milijun stanovnika ili na 100.000 stanovnika je nešto što je apsolutno usporedivo. A isto tako i ova smrtnost, dakle postotak, udio osoba koje su umrle od onih koje su ukupno oboljele. Naši rezultati dobri. Drugo je ovo što vi kažete, broj testiranja, dakle to je sredstvo, ovo je cilj. Ovo o čemu je govorio ministar Beroš, to je cilj i to su naši rezultati. A drugo je sredstvo. Ja bih rekao da i po sredstvu smo mi odlični, jer ako pogledate naše podatke, mi kontinuirano imamo oko 10% pozitivnih u odnosu na broj testiranih, dok neke zemlje imaju manje od 1%. Znači da oni nisu baš dobro postavili kriterije, možda su previše testirali, previše su možda novaca osiguravajućih društava potrošili i tako dalje. Naš rezultat od 10% je, ja bih rekao, jedan od najboljih u Europi i u svijetu. Hvala vam. Pitanje za ova ministra, ovo je već u političkim vodama, tiče se legaliteta odluka stožera, dakle iz oporbe iznose podatak da ministar zdravstva nije član stožera, dovodi u pitanje pravnu osnovu i otvara
eventualne mogućnosti za neke kasnije tužbe itd. Ima li ikakvog temelja u takvim optužbama i koji je uopće razlog zašto mi... Odgovorite i protupitanjem. Za kojeg ministra mislite da bi bio najbolji za borbu protiv epidemije, protiv dakle virusne bolesti? Ja sam nekako mišljenja da je to ipak ministar zdravstva, bez obzira što sam ja u ovom trenutku obnašam tu dužnost. Znači, i po pravilniku, odnosno zakonu koji regulira članove Nacionalnog stožera civilne zaštite, tu su predstavnici Ministarstva zdravstva kao relevantne osobe u trenutku zdravstvene ugroze, što zasigurno to je. Osim mene, kolegica pomoćnica ministra Vera Katalinić-Janković je također osoba koja je članica stožera, međutim ona je tijekom ranijeg našeg rada bila kod kuće u onoj šihti koja se odmarala. Međutim, neovisno o tome, osobno smatram da kao ministar moram biti i moram prisustvovati radu stožera civilne zaštite i da se moje prisustvo i moja aktivnost doista očekuje. Sve naše odluke su bile supotpisane, dakle temeljene na zakonu o zaštiti pučanstva od zaraznih bolesti koje ćemo sutra i novelirati, upravo zbog toga što ovo je jedna nova bolest, novi izazov koji nije bio poznat do sad suvremenoj civilizaciji. Mi smo u trenutku morali naći odgovor na brojna pitanja i još uvijek, kao što vidite, na tome radimo, još ih uvijek pronalazimo. Sve ono što je učinjeno, učinjeno je u cilju spašavanja ljudskih života, spašavanja hrvatske populacije od ove ugroze i mislim da smo na dobrom putu. Možda se nismo razumjeli, pitanje nije bilo zašto jeste, nego zašto niste formalni, jer logično da je ministar zdravstva član stožera, zašto nije? Ne, gledajte, riječ je o određenom pravilniku i poslovniku o radu stožera civilne zaštite koji je vrlo... kao i uvijek može angažirati stručnjake pojedine grupe, dinamike, vrste da bi ih uključio u borbu. Da je bila radionuklearna ugroza, onda bi angažirao dodatno inženjere koji se bave to problematikom. S obzirom da je riječ o zdravstvenoj ugrozi, naravno da putem poslovnika i zakona može angažirati i stručnjake, evo poput profesorice Markotić, docenta Capaka i moje osobno, i nadam se da je naša kontribucija u radu stožera bila relevantna i dobra. Nešto. Ima li možda pravne osnove za bilo kakve probleme u budućnosti zbog toga? Pa, kao što vam je poznato, negdje, čini mi se, 18. ili 19. 3. je izvršena novelacija Zakona o sustavu civilne zaštite, koja je 108 glasova, dakle, možemo reći skoro pa konsenzusom, se stožer mogao u tom trenutku znati kako će se cijela situacija odvijati, dođe u situaciju da može donositi odluke temeljem proglašene epidemije koju proglašava ministar zdravstva, kako bi se ostvarilo jedinstveno postupanje diljem Republike Hrvatske, jer kao što vam je poznato, u borbi protiv ove epidemije ne sudjeluje samo zdravstveni sustav, sudjeluje cijeli sustav civilne zaštite, što uključuje ne samo ljude koji su profesionalno članovi, odnosno dio sustava ravnateljstva civilne zaštite, nego brojne druge snage civilne zaštite koje se u ovom slučaju angažiraju. To su i Hrvatska vatrogasna zajednica, Hrvatska gorska služba spašavanja, Hrvatski crveni križ, hitna medicinska pomoć, tu je naravno bilo je i angažmana Hrvatske vojske, pogotovo u vrijeme potresa u Zagrebu, i stožer civilne zaštite je onaj koji to koordinira i sigurno u situaciji bez presedana angažira one koji
javnog zdravstva i u sustavu, ostalim sustavima koji sudjeluju u ovoj borbi, kako bi zapravo sve odluke koje se donose rezultirale onim što mi, kao što ste mogli čuti i na početku i današnje i svih ranijih press konferencija, imamo situaciju koja je u ovakvim uvjetima globalne pandemije još uvijek pod kontrolom. Dakle, mi nismo u fazi kad opada broj oboljelih, on nažalost još uvijek raste, međutim sa svim našim mjerama, to priznaju zapravo stručnjaci ne samo iz Hrvatske nego i izvan Hrvatske, smo uspjeli spriječiti barem za sada eksponencijalni rast broja oboljelih i time sačuvati naš zdravstveni sustav, što je zapravo cilj svih ovih mjera, da on ne bi postao preopterećen, a onda bi došli u jedan od scenarija koje imamo danas, nažalost, priliku gledati. Božinovića. Za vas, gospodine Capak, da li nam možete dati malo više detalja o Udbini? Da li znate od kud je došao virus, da li ste to detektirali, koliko ima zaraženih, koliko testiranja očekujete i kako je stanje u domu za starije Udbini? Dakle, samo više malo detalja o Udbini, ako može. Gospodina Beroša, da li očekujete možda tužbe s obzirom na neke ljude kojima je određena mjera, pa da će se na taj način to vratiti. Da li, u smislu, da li je zakon trebao možda biti donesen prije? Ja bih rekao da je u Ličko-senjskoj županiji situacija u najmanju ruku dobra, možda odlična. Imaju vrlo mali broj oboljelih, imali su dva slučaja u Novalji i sad im se dogodilo u Zagrebu, se infekt raširio u dvije obitelji s kojom je povezana i vatrogasna zajednica. Međutim, to je sve epidemiološki isprofilirano, obrađeno i koliko je meni poznato, niko od kontakata, niti niko od oboljelih nema nikakve veze sa domom tamo, dakle dom je potpuno sačuvan, ni nema nikakve opasnosti u ovom trenutku, dakle da se bolest proširi u dom. Zbog toga što u Ličko-senjskoj županiji, koja, kao što znate, ima mali broj stanovnika, a standard Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje je jedan epidemiološki tim na 40.000 stanovnika, mi smo danas tamo poslali jedan tim u pomoć iz razloga što je kolega koji je sam tamo na izmaku snaga, ne zbog ove situacije u Udbini, nego zbog toga što je sad u epidemiji, epidemiolozi stvarno imaju strahovito puno posla, detektiranje oboljelih, traženje kontakata, njihovo profiliranje, određivanje mjera, uz sve ostale obaveze koje epidemiolog u županiji ima, radi se o ogromnom području. Zbog toga smo poslali jednog liječnika, jednog diplomiranog sanitarnog inženjera da pomogne u rješavanju te situacije. Testiranje samo na Udbini, on će se pojačati ili kakav je plan za to? Pa koliko je meni poznato, testiranje je njima dostupno, a ukoliko epidemiolog procijeni da je potrebno, naravno provešće se testiranje. Želim odgovoriti za zakon. Da, za zakon. Ne. Ne. Uz jednu manju izmjenu koja je bila prije dvije godine, ako se ne varam. I on je prilično zastario zakon, a pogotovo u njemu nema spomenute bolesti COVID-19, jer je ona potpuno nova. I zbog toga je zakon u određenom smislu trebalo svuda tamo gdje su mjere koje se propisuju, doda bolest COVID-19. Naravno, mi smo u svim odredbama zakona imali napisano i druge bolesti, ili po epidemiološkoj indikaciji. Dakle, ova izmjena je zato da se baš naglasi posebno COVID-19 i da on uđe u zakon, ali smo mi imali mogućnosti prije donositi sve mjere, s time da moram reći, recimo, da mjera samoizolacije nije do sada bila korištena. U zadnjih, rekao bih, 100 godina se vrlo rijetko koristila, osim za
a u ovom trenutku se pokazala potreba da malo modificiramo tu karantenu u samoizolaciju, pa smo zbog toga donijeli definiciju koja je sad jasna i precizna zakonska. Ali naravno da je svuda tamo u zakonu gdje god su odredbe o postupanju ono što smo provozili. Znači nisu pravo upitno bez obzira na stvari. Evo, ja bih se samo nadovezao i rekao da se ne bojim budućih tužbi iz jednostavnog razloga što su sve mjere napravljene tako da onemoguće širenje bolesti. Te mjere se nisu primjenjivale samo u Republici Hrvatskoj, primjenjivali su se diljem Europe, diljem svijeta, u konačnici u dokumentima Europske komisije spominju se iste mjere, prema tome tu ne vidim nekakvih dvojbi. Nadalje, kao što znate, 18.3. je u svojem zakonu o izmjeni Zakona o civilnoj zaštiti, koji u svojem članku definira da Nacionalni stožer civilne zaštite može donositi određene mjere ako je to u svrhu očuvanja zdravlja. Prema tome, da smo znali kakva nas ugroza čeka, vjerojatno bi puno toga prije pripremili, međutim, ona se desila u jednom trenutku. I ovo je sad važan element da shvatimo, vjerujemo da ćemo ovu bitku pobijediti, da će ta ugroza biti iza nas. Međutim, kakav će biti modalitet postupanja u budućnosti prema ovoj ili nekoj sličnoj epidemiji? Mislim da je važno da naše društvo bude svjesno kao prvo svoje odgovornosti za ono što se u ovom trenutku radi, ali isto tako i svoje buduće odgovornosti. Tako da vjerujem i siguran sam da su sve naše odluke, sve naše mjere bile primjerene, usmjerene čuvanju života hrvatskih građana. Hvala vam. Moje pitanje je vezano uz održavanje državne mature. Ministrica Divjak izjavila je kako ona se za sad planira u lipnju, međutim da će to ovisiti o procjeni stožera. Pa me zanima kakve epidemiološke prilike bi trebale biti u Hrvatskoj da uopće se matura može održati u to vrijeme i na propisani način. I ima li ikakve šanse, da li je to moguće procijeniti, da ovu školsku godinu se... završiti online. Hvala. Dakle, da bi počeli relaksirati naše mjere, potrebno je da imamo određeni pad. Dakle, da imamo nekoliko dana za redom pad. Kao što znate, mi smo imali jedan blagi silazni trend desetak dana, a onda nam se dogodio Split. Tako da mi nemamo taj pad koji je potreban da bi odlučili. A kako će biti situacija za u vrijeme kad bi se trebalo održati državna matura je jako teško za procijeniti. U svakom slučaju, ako bi bila povoljna epidemiološka situacija, može se matura održati uz provođenje određenih epidemioloških mjera, socijalnog distanciranja i provođenja testiranja na način da se ne dolazi u bliski kontakt i da se međusobno ne komunicira, što je naravno moguće uz određene tehničke poteškoće organizirati. Ja sam siguran da u Ministarstvu znanosti i obrazovanja postoji vezano uz to određeni plan. Oni će sigurno i nas konzultirati oko toga i mi ćemo provjeriti kako oni to planiraju i da li te mjere koje oni propisuju odgovaraju onome kako mi epidemiolozi vidimo tu situaciju i oko toga se dogovoriti. Bilo kakva predviđanja u ovom trenutku su jako nezahvalna, ali u svakom slučaju uvijek postoji način da se provede nešto takoga kao što je državna matura uz poštivanje. Da se apostrofiram na ovo što je rečeno, ne želim biti sad odvjetnik ministrice obrazovanja i znanosti, međutim trebam reći, a to podvlači onu našu raniju tezu, dakle epidemiologija sama izolirano nije u ovom trenutku u mogućnosti vam dati odgovor na to pitanje. I dakle, dolazimo do toga da za svaki specifični element, svaku specifičnu mjeru kontaktirali smo niz stručnjaka da sa svoje strane objasne određene elemente i da tako u određenom suglasju
među akcijama koje moramo završiti i iskomunicirati, dakle epidemiološka struka sa obrazovnom strukom je svakako i ovo pitanje koje ste vi sad pitali. Dakle, i to su ti elementi o kojima svakodnevno raspravljamo i koje analiziramo i osvjetljavamo sa više različitih aspekata. Dobar dan, Azraja Šlaganin FM. Ja bih se vratila na zaštitnu opremu. Znači, 60 tona opreme zvuči puno, ali koliko je to zapravo opreme, odnosno koliko bi ta zaliha trebala potrajati u našim zdravstvenim i socijalnim ustanovama i koji se koraci još čine kako bi se dobavilo zapravo još zaštitne opreme, ali i respiratora? Znači, 60 tona opreme je jedna količina koja nama zadovoljava potrebe za desetak ili 15 dana. Rekao sam da je to 9600 kutija sa različitom opremom od maski, ogrtača, maski dvije, tri kategorije, zatim nazuvaka, dezinficijensa i tako. Reći da 17. dolazi naredni avion sa isto tako opremom i nakon toga još 5 aviona svaka 2 dana. Znači, to bi bilo opreme koje bi bilo dovoljno za nekih mjesec i po 40 dana smo mi negdje planirali da ovakvim tempom i trošenja ovom razinom potreba da bi bilo zadovoljavajuće. Još samo kratko, primarius Capak, jučer smo spominjali situaciju sa profesionalnim sportašima i njihovim održavanjem treninga, pa je li ima kakvih novosti po tom pitanju? Pa evo, mi smo dobili određene prijedloge i razgovarali smo sa Središnjim državnim uredom za šport i razgovarali kako oni vide da bi se barem za vrhunske sportaše po oni ne mogu predugo mirovati. Mi mislimo da bi te mjere koje oni predlažu trebalo još malo detaljnije razraditi, pa nam za to treba još malo vremena. U svakom slučaju na tome se radi, mi smo u kontaktu s njima i napravit ćemo to. U ime cijelog vladinog stožera civilne zaštite se zahvalim svim djelatnicima Hrvatske pošte koji su svakodnevno u kontaktu s drugim osobama i na prvoj su liniji obrane od ove epidemije. Svi koji rade da bi drugi ostali doma daju veliki doprinos i svi ti napori su hvale vrijedni. Posebno vrijedi istaknuti da djelatnici i djelatnice Hrvatske pošte u velikom broju mirovine, a znamo da je olakšavanje života osobama starije dobi jedan od najvažnijih napora u ovoj borbi za zdravlje. Hvala vam lijepo.